Davor Majetić, glavni direktor Hrvatske udruge poslodavaca, moj je prvi današnji gost. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan. Dan je počeo poprilično nepredvidivo. Vi ste pripremali jednu ljutu konferenciju za medije, onda vas je iznenadilo, kao i sve nas, prvo odustajanje od klasične sjednice vlade koja je trebala biti jutros, a onda i odustajanje od paketa izmjena zakona o radu koji vas je mučila. Što je vama predstavljalo najveći problem u onome što je Plenković prije nekoliko dana predstavio kao rješenje? Pa prije svega mi smo razgovarali sa vladom čitavo vrijeme i jučer smo imali diskusiju i razgovore sa vladom, sa ministrima i razgovarali smo argumentima zašto smo bili nezadovoljni sa tim prijedlogom promjena zakona o radu po kojem radnik nakon 65. godine kada ima uvjete za punu starosnu mirovinu može svojevoljno odlučiti da radi do 68. Po današnjim zakonima radnik to može raditi ne do 68, da dokle god hoće u dogovoru sa poslodavcem. Ta razlika da više ne možete vi kao poslodavac odlučivati što je sa radnikom nakon 65. iako ima uvjete za punu starosnu, nama je stvarala, nismo s time bile zadovoljni, jer naravno nakon 65. godine ako radnik želi raditi i ako ga poslodavac želi, postoji sada zakonski okvir da on nastavi. Ali? Međutim, za one radnike koji sa 65 više nisu u stanju biti produktivni, konkurentni, ne doprinose tvrtki koliko bi trebali, za njih više ako poslodavac ne želi zadržati u firmi nakon 65. kada ima punu uvjet za starosnu mirovinu, on po prijedlogu koji je bio može raditi do 68 uz negodovanje poslodavca. Poslodavac tada nema izbora, ili mu plaća te 3 godine, ili mu ponudi nekakvu otpremninu ili nekakav stimulativni paket financijski da ipak taj čovjek ode u mirovinu, s tim naravno da je država motivirala i motivira te ljude da oni ostanu do 68, ili ako ostanete još 4 godine iznad 65, imate mogućnost dobiti i 20% veću mirovinu. Tako da za naše analize je bilo vrlo jednostavno, nema nikakvog razloga da idete sa 65, nekog nećete pregovarati sa poslodavcem, što znači, to je govorim za on radnika koje poslodavac više ne želi nakon 65. u svojoj tvrtki, što samo znači da vi morate kao poslodavac tu osobu, ako ona nije produktivna i ako vam ne donosi koliko treba, morate s njom nešto napraviti. To znači da će poslodavci nalaziti način da tu osobu vrate, odnosno pošalju u mirovinu ili na tržište rada, a to će samo značiti puno veći trošak. Ali vi znate što ću vas sada pitati, vjerojatno. Ali vi ste prvi koji se zalažete za generalno povećanje na 67. Tako je. Mi smo govorili, ništa to nije u suprotnosti. Mi smo razgovarali o reformi koju smo mi podržali, koja je planirala da od 2033. godine ljudi rade do 67. I to mi danas podržavamo, jer mi očekujemo da će razvoj tržišta rada, tehnologija i način na koji ljudi rade zamijeniti način u kojem danas ljudi rade. Neće raditi fizički sami, nego će raditi uz robote, uz strojeve, upravljače. Sada ste optimistični oko razvoja industrije u Hrvatskoj. Pa gledajte, mi ćemo ili to prihvatiti što radi svijet, ili nas neće biti. Znači, tu nema nekakvog velikog obzira ili nekakvog velikih kompromisa. Ako ne uspijemo to napraviti što se dešava u svijetu, nećemo biti konkurentni. Drugim riječima, vi ste bili spremni za postupno kako se razvijaju tehnologije, tako je, znači, povećanja, ali ne ovo prekonoćno. Znači, ovo je praktički za 3 mjeseca. I tržište rada, hrvatsko gospodarstvo, još uvijek nismo za to spremni. Naš je još uvijek radnik, imamo jako puno te radno intenzivne djelatnosti i naši poslovi su još uvijek jednostavni. Znači, mi moramo sebe kao gospodarstvo u sljedećem razdoblju, u sljedećih 5 godina pripremiti, mijenjati kako bi uhvatili nove tehnologije, jer ako tako ne radite, nećete biti konkurentni, nećete moći ništa prodavati. Mnogi analitičari s kojima sam razgovarao su zaključili kako je uopće ta priča o tom 68, ako želiš, bio pokušaj premijera da sačuva obraz prilikom popuštanja sindikalnim zahtjevima i da je zato se pojavio taj brzoplet prijedlog. Pa ne znamo koji su motivi premijera, ali evo, mi smo razgovarali sa vladom, oni su uvažili i poslušali naše zapravo upozorenje i efekte koji se mogu nastupiti s takvim zakonom i dogovoreno je da se sada ne ide u tu promjenu zakona, nego da mi moramo sve zajedno, nadam se i sa sindikatima, iako vidimo da baš nisu još uvijek u dobrim odnosima, da se nastavi socijalni dijalog i da mi razgovaramo o jednom modernom zakonu o radu koji će upravo omogućiti i adresirati ove nove promjene u diskusijskim odnosima koji se već dešavaju. Mi smo jučer razgovarali sa gospodarstva o 5G-u. 5G je nešto što će doći i u sljedećih 5 godina mi moramo biti za to spremni. Inače, ako nećete imati za 10 godina 5G, neće vam djeca doći u hotele, neće vam doći startupi u Hrvatsku ili neće imati takvu infrastrukturu. Znači, mi ako to ne napravimo, nećemo biti kao gospodarstvo konkurentni i onda ćemo imati puno veće probleme nego što imamo danas sa podjelom i plaće i povećanjem plaće, sve ono što mi tražimo. Sindikati su vas već zbog vašeg današnje izjave napali da diskriminirate starije radnike. Ne diskriminiramo, dapače. Znači, mi ne dijelimo radnike po starosti. One koje dobro će raditi.
Naravno, mi danas imamo radnike koji sa 65 ispunjavaju sve uvjete starosnu mirovinu i poslodavci uglavnom nastoje zadržati radnike barem do 65 radi i socijalnih razloga da ljudi idu u punu mirovinu, jer mirovina tako i tako mala i ovaj problem neće biti riješen sa malim mirovinama. Ali naravno, ako radnik više nije u mogućnosti, ako imate radnika koji ne ispunjava svoje obaveze u punom kapacitetu, vi njega morate zamijeniti sa nekonkurentnim. Sad naravno govorim najviše iz perspektive malih i srednjih firmi ili mikrofirmi, gdje takav radnik čini značajan postotak radne snage. Znači, ne govorimo o velikim sustavima gdje se i možete uvjetno rečeno švercati, nije tako uočljivo. Ali ako imate firmu od 10 ljudi i jedan čovjek vam nije u jednakom suglasju sa drugih 9, znači mi nemamo problema zadržati jednog radnika koji dobro radi, koji je koristan i nakon 65. Da pače, tu nemamo nikakvih problema, ali naravno nakon 65. Postoji dogovor. I naravno da se i mi danas dogovaramo da će biti socijalne situacije gdje ćemo mi radnike ostavljati. Znači, nije to sad crno bilo da ćemo mi radnike zbog starosti tjerati da idu u mirovinu radnije nego što trebaju. S druge strane, molim vas, kako doživljavate ovu situaciju u kojoj su se, čini mi se, opet svi u državnom sektoru prije svega sakrili iza učitelja, profesora i liječnika, linearno će rasti plaće svima, ponovno premijer Plenković slučajno ili ne odabire linearni rast osnovice u gotovo identičnom iznosu kao što to traže prosvjetni sindikati, vrlo konkretno zbog svog konkretnog problema. Pa ono što nas brine u svemu tome, prije svega mi smo, kad govorimo o plaćama, mi već 2 godine, 3 godine kako je ponastaje problem na tržištu rada koje mi upozoravamo, mi stalno govorimo trebaju nam veće plaće. Naročito moramo dići ove male koje ste vi spominjali da neće biti, da nisu u poreznim škarama, da ljudi počnu plaćati porez, znači da imaju veću plaću, da one srednje dignemo na razinu koja će biti veća i pristojnija i dostojnija života, ali da bi to napravili, osim što poslodavci rade ono što mi možemo i dižemo plaće sami, država mora biti jeftinija, mora biti efikasnija. E sad, naš budžet je još uvijek prevelik za ovako gospodarstvo kao što je Hrvatsko. Ono što se danas dešava i što danas slušamo, umjesto da se recimo čitav taj PDV prebaci u neoporezivni dio plaće pa da svi dobiju građani koji jesu u poreznim škarama veću plaću, jedan dobar dio će ići na plaće državnih službi. Znači, dižemo trošak umjesto da ga optimiramo. Ne glasimo državnim službi, ne govorimo sada o učiteljima, o medicinskim sestrama, nego o cijeloj državi. Znači, to je kompletna javna administracija koju ponovo dižemo plaće i to linearno, a bez ono što mi tražimo i što mi stalno prozivamo, dajte, napravite reforme, napravite analizu. Ono što je gospodin Bačić spomenuo, mi smo trebali te analize napraviti davno prije. Treba napraviti analize koji nam ljudi trebaju, kakvi nam ljudi trebaju. Na kraju krajeva, ono što mi zahtijevamo i tražimo kao što je u realnom sektoru, zaposlenici u javnom sektoru su također na tržištu rada. Oni moraju biti također plaćeni prema svom radu i prema rezultatima rada, ne prema poziciji. Znači, sve te promjene su ponovo izostavljene, a imamo dizanje plaća, tako da mi s jedne strane pozdravljamo da se plaće dižu, jer to je važno da ljudi kvalitetnije žive, ali način na koji se to radi nije dobar, jer na kraju nismo ništa riješili. I dalje smo ostali sa svim problemima koje imamo, ljudi će imati veću plaću, ali nismo ni riješili problem i naš proračun dalje ostao velik i time opet ostaje manje prostora za ono što mi tražimo, odteretite nas da budemo konkurentni. Slučajno ili ne, podsvjesno ili ne, Branko Bačić, nabrajajući one koji žive od proračuna pa će im plaće rasti 6%, spominje poduzetnike. Pa gledaj, tako je, tako situacija kad se daje, možda možemo i nešto dobiti. Međutim, da se vratimo na ovu ozbiljnu temu, gotovo da nisam susreo stručnjaka ili poduzetnika koji nije javno apelirao u posljednje vrijeme na vladu da odustane od tog 1%-tnog smanjenja PDV-a koji se u konačnici istopi u raznim maržama i da umjesto toga mudrio usmjeri taj novac. U ovom slučaju, na primjeru jednog samca, plaća ćemo rasti samo 50 kuna. Daleko je to ponovno, čini mi se, od nečega što bi moglo napraviti promjenu, čak i u smislu rasta osobne potrošnje koja bi se onda opet možda eventualno mogla vratiti u gospodarstvo. Znači, to je, ako je samac 50 kuna mjesečno, to je recimo 600 kuna godišnje, ali može otići na jedan pristojan ručak ili otići na više pizza ili u restoran. Nije puno. Kad bi imao na hrpi, ali mi im govorimo o 50 kuna. Naravno. Znači, nije puno, ali naravno svaki pomak je dobar jer ljudi imaju male plaće, tako da je 50 kuna. To zato što su bili vrlo konkretni izračuni koji su nudili neki naravno drugi, gdje bi onda plaće rasle 250 kuna, možda i 300 na mjesečnoj razini, da se zbilja odlučilo zaigrati na jednu konkretnu mjeru za sve građane. Tako je. Znači, to je ono bilo što smo mi još nije završila javna rasprava, pa nismo završili razgovor oko poreznih reformi, gdje smo mi i u samom početku bili upravo, kao što ste rekli, protiv spuštanja, ali da se preusmjeri na dizanje prije svega plaća. I da nije bilo sad ovoga, odnosno povećanja,
primanja, taj novac je trebao i ono što smo mi predlagali, dignite plaće i podignite taj neoporezivi dio ili maknite razrede porezne da se ljudima digne plaće horizontalno i da se omogući da ljudi stvarno bolje žive. I to je sad taj problem da mi opet propuštamo. I to bi bio efekt za sve hrvatske građane. Za sve, tako. I to je problem da mi zbog toga što smo radili reforme. Mi recimo plaćamo veledrogerijama, se plaćaju dugovi, ali mi ne rješavamo razlog čega dugovi nastaju. I dok se vraća dug, novi dug nastaje. Tako da mi čitavo vrijeme zbog političkih razloga ili ne znam zbog kojih razloga fokusa politike vlade, mi nikako da krenemo, da stavimo na stol sve one naše probleme sa ne idejom da se to rješava preko noći. Ako mi otkrijemo i nađemo sve probleme koje imamo u bilo kojem sustavu, izaberite javnu upravu, zdravstvo, školstvo, idemo staviti sve na stol i da vidjeti što su naši izazovi, u kojem smjeru treba ići i naravno ono definirati tempo koji naravno mora biti definiran socijalnim momentom. Ako imamo negdje viškova ili ako treba ljude koji nemaju vještine staviti u neka druga pozicije, tu moramo biti naravno socijalno osjetljivi i voditi brigu našim građanima. Ali moramo javno komunicirati. To je put kako ćemo doći do toga da danas učitelj u školi ima odličnu plaću, da onaj koji je bolji učitelj ima bolju plaću, da onaj koji je bolji referent ima bolju plaću, da se ljudi trude, da pokušaju biti izvrsni, a onda kad imate javni sektor koji je takav, onda imate kvalitetne rezultate. Recimo, nas brine po listi izvještaja za konkurentnost, naše obrazovanje je jako loše, a prema broju učenika na jednog učitelja mi smo vrlo konkurentni, odnosno imamo jako mali broj učenika po jednom učitelju. Znači, imamo gotovo mentorski način rada, a kvaliteta obrazovanja nam je takva da odustajemo od eseja kao mjeru za maturu. Znači, iako će vam reći ljudi iz sindikata da je to brojka koja jako zavarava, jer u najboljim školama, u sredinama u kojima se najbolje živi, su najveće gužve. A gužvi nema u zapravo onim dijelovima Hrvatske i u onim školama koje su zapravo na neki način već kapitulirali. Tako da se zapravo iza tog broja ne krije nužno nešto što bi trebalo biti plus vladi, nego samo još jedan spomenik problema. Tako, to su nešto što gledate sa strane. Kažem da je ovo sve što ja govorim potpuno točno i da je problem da imamo premalo ovoga učenika na jednog učitelja. Ali o tome treba sjesti, razgovarati i vidjeti što možemo napraviti. Možda trebaju ti učitelji svi, ali onda da ih rasporedimo kako treba, da ih motiviramo i da onda imamo djecu koja su stvarno dobro obrazovana, jer onda takvi klinci su radnici budućnosti, gdje ćete vi danas kroz čitav život morati učiti. Znači, vaše obrazovanje nikad neće prestati. Po novom tržištu rada oni će morati učiti. Danas, recimo, radnik koji vozi viljuškar, sutra će morati naučiti sjediti uz nekakav ekran i upravljati sa robotom ili strojem koji će biti viljuškar, a on će sjediti i neće se s njim voziti. Znači, onaj koji to neće naučiti neće više biti u tom skladištu. Znači, to su sve stvari o kojima mi trebamo razgovarati dugoročno i naravno staviti sve stvari na stol i vidjeti ko je tu odgovoran za što i o tome otvoreno razgovarati. I ponavljam, ne očekujemo nikakve rješenja revolucije, sutra moramo napraviti to. Nego moramo napraviti put koji će biti prihvatljiv, koji će biti socijalno osjetljiv i koji će u krajnjoj liniji doći do nekakvih odgovora i rješavanja, da mi ne razgovaramo nažalost ovako na cesti, da ljudi moraju štrajkati, da ljudi moraju dokazivati svoju kvalitetu, što je naravno žalosno i naravno naročito danas kad postoji institucija socijalnog dijaloga. Za kraj, ulazimo za 2 dana i službenu izbornu godinu. Teško da možemo očekivati neke bolne rezove u toj godini, pa onda mislim da već sad možemo svesti račune na neki način. Koju ocjenu vlada Andreja Plenkovića, odnosno rada Andreja Plenkovića, 2 su mu najmanje vlade, neki broj i 3, zaslužuje? Pa ja ne bih sad ocjenjivao, ja bih čekao kraj mandata, jer će biti interesantno, kao što vidite, svi računaju na izbornu godinu i svi računaju na tu slabost države da traže i da će država popustiti radi izbora. Ja se nadam da ono što mi stalno zazivamo, da će naši u vladi biti državnici i raditi one stvari koje trebaju, a ne koje su simpatične građanima, jer zbog toga smo ih izabrali, zbog toga imaju odgovornost, jer to je uloga premijera, da radi one stvari koje mora raditi i koje trebamo raditi, ne što se sviđa većini građana, jer on ima informacije, svako od građana ima svoje informacije, svog kuta, on je taj koji mora sa svojim timom vlade razumjeti ili imati cijelu sliku i donositi odluke koje će biti interes od čitavog naroda i države, koje možda nekima neće biti simpatične, nekima hoće, ali to je uloga i zadatak vlade. Pa ćemo ocjenjivati kad to se skupa završi, jer bit će interesantno, nažalost interesantno, bojimo se samo da već ne bude... Već za 20 dana. Da ne bude bilo previše tih, ajmo reći, ovoga, kupovanja popularnosti. Zato vam kažem već. Da će vlada izdržati na ovom putu, da ostane i da se brine i da pokrene neke reforme, jer za reforme, kao što vidite, nikad nije rano, uvijek je kasno i ne možete preskočiti korake. Što prije krenete, prije ćete završiti, ali nećemo nikako moći revolucijom preskočiti 5 koraka. Tako da, ako krenemo rano,
ranije, ranije ćemo završiti i moći ćemo govoriti o zemlji u kojoj će se naši građani koji su otišli van vraćati u Hrvatsku kao zemlju gdje mogu raditi i živjeti normalno. Za 20 dana se raspravlja o proračunu, već ćemo tada biti pametniji. Hvala vam na ovoj analizi. Dragi gledatelji, kratak predah. Nakon toga pratimo uživo što se događa u Saboru koji dolazi Andrej Plenković ponovno, ovaj put braniti ministra Kujundžića.